Znam, mislim, to oni se svi malo poigravaju igrom vatrom, ali ključno je tu, Srbija mora shvatiti, prihvatiti da je Kosovo neovisno. Nažalost, to ne prihvaća još nekoliko europskih država, članica Europske unije, koji sam jedini ja, jedino ja, na samitu NATO-a prije godinu i pol dana, kada je Rusija ušla u Ukrajinu, kada je vršila vojnu invaziju, ja sam rekao, pa dajte priznajemo svi Kosovo. To ti je kao da govoriš sa zidom. Dakle, neke države ga nisu priznali ili se boje presedana koji bi se mogli eventualno u nekom kriznom trenutku, u nekom padu imuniteta primijeniti na njihove države i njima se nešto uzeti kao što oni gledaju da je Srbiji oduzeto Kosovo. Ja sam govorio, na neki način nije jer je Srbija to isprovocirala. I sad je to gotovo stanje. Mi smo priznali Kosovo i svaki pokušaj da se to, kako da kažem, ne obezvrijedi. S time se neki ljudi neće nikad složiti, ali da se pred time sustavno zatvaraju oči i da se ponavlja da je Kosovo Srbija, nije, brate, gotovo je s njim. Kao što ni krajevi donji, ni soli, dakle, kojima su vladali srednjevjekovni bosanski i hrvatski velikaši, koji su se zvali Hrvoje i Tvrtko, takve imena danas samo Hrvati daju svoje djeci, to više nije Hrvatska. A za hrvatsku povijest identitet su važni kao i Omišalj, koji je Hrvatska. Hrvatstvo je što je hrvatska država. Na to sam, nažalost, morao reagirati. Mislio sam da će i današnji dan proći relativno mirno, ali ne možeš ti s tim ljudima nikako. Pa da se vratimo još minutu, dvije, koliko imamo vremena, kada je taj nepismeni čovjek... Dakle, to nisu teme koje bi trebale biti predmet nadmetanja i dokazivanja. Ko je ko šta napravio za Hrvatsku. Ja sam bio premijer i više nisam. Otišao sam. Izgubio, dobio sam te izbore ogromnom većinom, ne ovako na sitno kupovinom po Plenković, ne ogrom, izgubio sam ih tjesno i otišao. Onda sam se kandidirao za predsjednika Republike, dobio sam više glasova, pobijedio sam. Ja znam šta smo mi radili. Znam u kakvim uvjetima smo radili, znam da smo kupili novo moderno topništvo.